pitam se što ću reći kad se budemo gledali oči u oči, ja i ti. Kad se budemo gledali oči u oči. Dobar večer, dragi gledatelji. Večeras je moj gost profesor dr. Miroslav Tuđman, moj dugogodišnji prijatelj, i zato ćemo si govoriti ti, jer bi se teško bi govorili jedan drugom vi. Večerašnja tema mislim da će biti zanimljiva za sve vas. Završili su lokalni izbori prije 24 sata, malo više. I ja mislim da je došlo vrijeme da se Hrvatska okrene predsjedničkim izborima koji će biti za 6 mjeseci. Pozvao sam profesora doktora Miroslava Tuđmana jer je on imao hrabrosti da prvi javno najavi svoju kandidaturu, dok su drugi potencijalni kandidati vrlo oprezni i mnogi od njih su govorili da će čekati lokalne izbore i zavisno od rezultata lokalnih izbora da će se odlučiti hoće li ići na predsjedničke izbore ili neće ići na predsjedničke izbore. Prije nešto razgovaramo o predsjedničkim izborima i prije nešto predstavim doktora Tuđmana sa nekoliko rečenica, pogledajmo jedan kratak prilog od 3,5 minute o predsjedničkim izborima kao uvod u našu raspravu. Oči, oči. Predsjednika Republike Hrvatske biraju hrvatski državljani s navršenih 18 godina na neposrednim izborima tajnim glasovanjem na vrijeme od 5 godina. Za predsjednika Republike Hrvatske mogu biti birani hrvatski državljani s navršenih 18 godina. Republika Hrvatska nema, naime, kao što to imaju mnoge države, viši kriterij godina starosti koji mora ispunjavati kandidat za predsjednika. U SAD-u, primjerice, kandidat za predsjednika mora imati najmanje 35 godina. Izbore raspisuje Vlada Republike Hrvatske u roku koji omogućava da se oni obave najmanje 30, a najviše 60 dana prije isteka mandata trenutnom predsjedniku Republike. U slučaju smrti, ostavke ili kad Ustavni sud utvrdi prestanak mandata, izbore za predsjednika Republike raspisuje Vlada Republike Hrvatske, tako da se oni mogu obaviti u roku od 60 dana od dana kada je bivši predsjednik prestao obavljati dužnost. Kandidate za predsjednika Republike mogu predlagati registrirane političke stranke ili birači pojedinačno ili skupno. Dvije ili više registriranih političkih stranaka mogu predložiti jednoga kandidata. Kandidati za predsjednika svi su koji su valjano predloženi od jedne ili više političkih stranaka, odnosno birača, i podržani pravovaljano prikupljenim potpisima od najmanje 10.000 birača. Prijedlozi kandidata za predsjednika Republike moraju prispjeti Državnom izbornom povjerenstvu najkasnije u roku od 12 dana od dana raspisivanja izbora. Izborno povjerenstvo u roku od 48 sati od isteka roka za predaju kandidature objavljuje listu kandidata za predsjednika Republike u elektroničkim medijima. Predsjednik Republike, bez obzira sudjeluje li na izborima jedan ili više kandidata, bira se većinom glasova svih birača koji su glasovali. Ako niti jedan kandidat ne dobije takvu većinu u prvom krugu, izbor se ponavlja nakon 14 dana. U drugom krugu izabran je kandidat koji dobije najveći broj glasova birača koji su glasovali. Ako kandidati dobiju isti broj glasova, izbor se još jednom ponavlja. Izabrani predsjednik Republike Hrvatske stupa na dužnost posljednjeg dana mandata predsjednika kojem ističe mandat, odnosno na dan objave rezultata izbora ako se izbori održavaju zbog smrti, ostavke ili utvrđenja prestanka mandata. Na dan stupanja na dužnost predsjednik Republike polaže svečanu prisegu pred sucima Ustavnog suda kojom se obvezuje na vjernost Ustavu. Dosadašnja je praksa bila da se svečanost polaganja prisege održava na Trgu Svetoga Marka u Zagrebu, pred sucima Ustavnog suda koji nose svečane toge, te uz prisutnost zastupnika u Hrvatskom saboru, premijera i članova vlade, sudaca Vrhovnog suda te drugih dužnosnika, stranih gostiju diplomatskog zbora akreditiranog u Hrvatskoj te građana. Do sad su predsjednički izbori u Republici Hrvatskoj održani 4 puta od neovisnosti. 1992. godine Franjo Tuđman pobjeđuje na prvim predsjedničkim izborima, pobjedivši u prvom krugu Dražena Budišu, Savku Dapčević-Kučar, Dobroslava Paragu, Silvija Degena, Marka Veselicu, Ivana Cesara i Antuna Vujića s 56,73% osvojenih glasova. Drugi put 1997. Franjo Tuđman pobjeđuje na drugim predsjedničkim izborima i to pobjedivši u prvom krugu Zdravka Tomca i Vladu Gotovca sa 61,41% glasova, te tako osigurao drugi predsjednički mandat. 2000. godine kada je pobjedio Stjepan Mesić, bili su to izbori nakon smrti njegova prethodnika. U drugom krugu pobjedio je Dražena Budišu.
Na izborima 2005. godine Stjepan Mesić u drugom krugu pobjeđuje Jadranku Kosor te osigurava drugi mandat za predsjednika Republike. Sljedeći nas očekuju 2010. Oči u oči. Evo, vidjeli ste kratki prilog o predsjedničkim izborima. Kao što sam već rekao, moj večerašnji gost je profesor dr. Miroslav Tuđman, čovjek koji se je već službeno najavio svoju kandidaturu za trećeg hrvatskog predsjednika. Svi dobro znate profesora Tuđmana, samo nekoliko podataka. On je general bojni hrvatske vojske. Bio je vrlo aktivan u Domovinskom ratu. Za vrijeme planiranja Oluje bio je u Bosni i Hercegovini, odakle je Oluja počela. Od 1993. do 1998. pa onda opet s prekidom do 2000. godine bio je šef HISA, znači obavještajnih službi. Odigrao je vrlo važnu ulogu u pobjedi u Domovinskom ratu i ja bih rekao u očuvanju opstojnosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Profesor Miroslav Tuđman je i redoviti profesor na Filozofskom fakultetu. On je pisac mnogih knjiga, društveni radnik, vrlo ugledan intelektualac, izdavao je i uređivao časopis na engleskom jeziku iz područja obavještajnih službi. On je čovjek koji je utemeljitelj, jedan od utemeljitelja informacijske znanosti. Posebno ističem njegove dvije zadnje knjige, to je Vrijeme krivokletnika, u kojoj je analizirao politiku i prvog i drugog hrvatskog predsjednika i razobličio mitove koji su nametnuti i neistine o prvom hrvatskom predsjedniku. U drugoj knjizi Informacijsko ratište protiv Hrvatske on je pokazao na koji način se je vodio i vodio informacijski rat protiv Hrvatske. Na tome radi se o čovjeku koji ima sve karakteristike potrebne da bi bio dobar treći hrvatski predsjednik. On će se kandidirati kao neovisni kandidat i već je krenuo na neki način s pripremama za svoju kampanju. Dobro došao, Miro, u ovu emisiju. Molim te, za početak, reci, zašto si se odlučio prvi da kreneš u kampanju i zašto misliš da bi mogao puno napraviti još za Hrvatsku ako bi bio izabran za trećeg hrvatskog predsjednika? Pa tu je nekoliko pitanja, pa onda bi trebalo krenuti redom. Prvo, ta sama činjenica da danas, 6 mjeseci prije izbora, nisu poznati kandidati, da se čeka, te se čekaju rezultati lokalnog izbora, pa se čekaju rezultati turističke zone, sezone, pa će se na jesen, kad se sve to sabere, oduzme, glavne stranke će odrediti svoje kandidate, pokazuje zapravo koliko smo mi u usporedbi sa stabilnim demokracijama, koliko smo mi nedorasli ili koliko malo vodimo računa o nacionalnim interesima i budućnosti Hrvatske. Kod nas se čak ne zna niti datum kada će biti izbori, niti se zna ko će sve biti kandidati. U drugim zemljama je to u pravilu već 2 godine, u najmanju ruku 2 godine prije toga se zna i počinju te kampanje i razgovori o budućnosti.